Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav i dobrodošli u Prosudbe. U današnjoj ćemo emisiji razgovarati o tome na koji način se danas drži do obrazovanja u Hrvatskoj, kako se i po kojim kriterijima donose određene odluke o imenovanju stručnjaka u državna tijela, koja bi trebala voditi brigu o vrlo ozbiljnim stvarima. Koliko se o tome doista vodi računa, reći će nam naši gosti. Lijepo pozdravljam gospođu Evu Kirchmajer-Bilić, umjetničku savjetnicu u Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. I gospodina Sandra Skansija sa Hrvatskih studija Sveučilišta u Zagrebu. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo ono što nas je konkretno ponukalo, a to je situacija oko Nacionalnog vijeća za odgoj i obrazovanje. Nacionalno vijeće za odgoj i obrazovanje inače je stručno i strateško tijelo koje bi trebalo pratiti kvalitetu sustava predškolskog, osnovnoškolskog i srednjoškolskog odgoja i obrazovanja u Republici Hrvatskoj. Međutim, u posljednje dvije godine to vijeće se nije niti jednom okupilo. Zadnji sastanak je bio tek 2016. godine. Članovi koje je vlada 31. svibnja 2017. bila predložila Saboru da ih se imenuje, nisu imenovani. Točka sa tim imenovanjima nikad nije došla na dnevni red Sabora, a nedavno ju je vlada i povukla iz procedure. Na sami vladin prijedlog u vrijeme kada je ministar znanosti i obrazovanja još bio gospodin Pavo Barišić, digla se ogromna prašina. Za spomenuto vijeće bili su predloženi Neven Hrvatić, Valentina Jerković, Suzana Vuletić, Eva Kirchmajer-Bilić, Ljiljana Klinger, Ivana Katavić i Đuro Blažek. Dakle, osim medijske kampanje koja je izvukla brojne i bitne i nebitne podatke o predloženim ljudima, digla se i jedna, ajmo tako reći, i međustranačka kampanja. Dakle, i samog HNS-a stizale su ogromne pokude na ova imena. Pa je tako i gospodin Ivan Vrdoljak svojedobno poručio da dobiju li ovi ljudi blagoslov u Saboru za rad u Nacionalnom vijeću za odgoj i obrazovanje, to je početak eutanazije reforme obrazovanja. Evo, idemo prvo s vama započeti ovaj razgovor. Gospođo Kirchmajer-Bilić, vi ste bila predložena kandidatkinja za ovo Nacionalno vijeće i od kada su vaša imena zapisana i proslijeđena u proceduru u Sabor, cijele ove dvije godine zapravo niste dobili nikakvu niti obavijest, niti bilo kakvu informaciju. Što se s tim događa? Pa dakle, vijest da sam uopće kandidirana, odnosno izabrana na sjednici vlade, predložena dakle za proceduru dalje proslijediti u Sabor, što je u to vrijeme izgledala jedna formalnost zapravo, s obzirom na većinu koju vlada ima. Na jednom susretu zapravo obljetnici Humboldtovaca me je sreo tadašnji ministar dr. Barišić i rekao mi je tu vijest, inače ju ja ne bi tako brzo saznala. Kako da me to i obradovalo, učinilo osjećajem odgovornosti i velike uloge koja obvezuje u svakom slučaju. Međutim, onda su se dogodile ovo sve što ste spomenuli. Ministar je bio smijenjen, odstupio zbog priče koje ćemo još poslije govoriti. I na neki način mi smo stalno čekali, mi koji smo dakle, kao predloženi članovi bili, da će na dnevni red Sabora dolaziti i ta točka imenovanja. Međutim, ona je eto, uvijek bila negdje pri dnu. Sad, koliko je znači, na taj način na koji ona, dakle, da tijelo koje je zakonom utemeljeno i koji zakon predviđa, nije funkcioniralo, mislim da zapravo najviše govori koliko je vladi stalo do obrazovanja i odgoja. Ja bih ovdje rekla, jel ta odgojna komponenta se dosta zanemaruje i čak i sam taj izraz se vrlo malo koristi. Pa i u samom nazivu ministarstva odgoja bi trebalo biti i obrazovanja. Dakle, ja sam isto nedavno išla gledati ponovno što se događa, pa sam naišla na taj podatak da je imenovanje i taj prijedlog da je povučen i da je sve skupa znači stalo negdje u ožujku se dakle to
zbilo. Dakako da obavijest svo vrijeme ja osobno, a vjerujem ni drugi kandidati nisu imali, niti su išta znali o tome. Te ja bih stoga zapravo htjela to naglasiti. Dakle, Nacionalno vijeće za odgoj i obrazovanje je zakonom osnovano tijelo. A sve ovo drugo što postupna stručna povjerenstva, ekspertne radne skupine, ona zapravo ne postoje i nisu utemeljena na zakonu, te na taj način prosuđujemo da se cijeli ovaj proces školstva, koji zaista svi znamo da treba jedan novi zamah, i grca u problemima. Na koncu i sama sam majka 4 djece, imam ih od osnovne srednje škole do studenata, do nedavno je bio tu i vrtić. I naravno da već evo, preko 20 godina sam svjesna tog procesa i sama radim na sveučilištu i radim sa studentima i mladim ljudima. Kroz evo više od 20 godina isto pratim tu promjenu, isto čak mogu reći i mentaliteta na neki način, stavova i tih novih generacija kako se mijenjaju kroz proteklih 20 godina. Dakle, evo, ja bih samo htjela naglasiti da očito je, iz ovoga ja barem tako zaključujem, vladi zaista nije dovoljno stalo do toga ako je se 2 godine zapravo čekalo da nama mandat istekne. Jel? I za pretpostaviti je da će krenuti novi javni poziv. Što je po vama glavni razlog za to, evo, s obzirom da i sama ministrica je zapravo nije u HNS-u, ali je predložena od te stranke i vodi danas evo najvažnije, da tako kažem, događaja, to je provedba, trenutno eksperimentalna provedba kurikularne reforme, ali od sljedeće školske godine reforme u svim školama, da u tim trenucima doista najbitnijim zadnjih godina za hrvatsko obrazovanje ne funkcionira Nacionalno vijeće za odgoj i obrazovanje. Pa to je zaista nešto nevjerojatno i malo je i nevjerojatno da se to tako nekako drži ispod tepiha. Dakle, to nije top tema. Jel? Zašto to ne funkcionira? Zašto ljudi nisu izabrani? Vi ste pročitali imena kandidata. Znači, predsjednik dr. Neven Hrvatić, profesor pedagogije na Filozofskom fakultetu, član odbora HBK za pastoral Roma, profesorica Jerković sa Učiteljskog fakulteta u Rijeci. Ona se bavi predškolskim obrazovanjem. Zalagala se da je brak zajednica muža i žene. Znači, stajala iza određenih vrijednosti koje mi većina u hrvatskom narodu i, dakle, iskazano javno referendumom se izjasnila o tome. Dakle, mislim da tu zaista ne bi smjelo biti ništa sporno. Suzana Vuletić, docentica na KBF-u u Đakovu, stekla doktorat iz moralne teologije i bavi se područjem biomedicinske etike i deontologije. Mislim da su sve to zaista vrijedne stvari. Povjesničar profesor Pučinski na odsjeku za povijest hrvatskih studija. Profesorica Ljiljana Klinger, ravnateljica jedne od najeminentnijih osnovnih škola Matije Gupca u Zagrebu. Iz Slavonije je predložena profesorica fizike Ivana Katavić. Dakle, imamo tu zastupljeno opet jedno prirodno područje, a dr. Đuro Blažeka je zaista dojen jezikoslovac, zalaže se upravo za pravilan i kvalitetan hrvatski jezik i sam je imao istaknute primjedbe na procese. Dakle, i radi kao redoviti profesor na Učiteljskom fakultetu. Evo, koliko su te naš profil upitan i kojim je nezadovoljna jedna stranka koju samo ste spomenuli ima zapravo minornu podršku u smislu podrške državljana Republike Hrvatske kako su se izjasnili na izborima, da procjenjuje nas sa tim profilom. Dakle, očito je da se radi o izbolju ljudi, a ne o struci. Ja bih čak rekla trenutno su, bez obzira što su stručnjaci za određena područja, ali su trenutno na političkim funkcijama, službama,
ljudi koji sad vode te procese. Dakle, nisu u civilnom sektoru. Mm-hmm. Dakle, sama struka kao takva trenutno nije u to uključena. Kako biste vi procijenili što točno leži iza ove činjenice da jedno od najvažnijih tijela koje brine o kvaliteti i odgoja i obrazovanja u Republici Hrvatskoj nije djelovalo, pa možemo reći, evo zapravo gotovo 3 godine? Pa ja bih možda krenuo jednu spekulaciju, a to je u ovom smjeru. Znači, postoji neko tijelo koje ima neki resor kojem brine. I sada vi u jednom trenutku ne sazovete to tijelo. Šaljete 2 moguće poruke. Jedno je ili da vam taj resor nije bitan i da niko neće to raditi, ili drugo da će neko drugi to raditi koji u stvari nije zakonski ovlašten da to radi. Sada, budući, ajmo reći, svijet nije stao, bi pretpostavio da neko drugi je to preuzeo da brine to mimo standardnih praksa koje imamo do sada. A kako i zašto je to tako, neko može bez problema reći da to nije eksplicitnom odlukom nekog političara doneseno iz Sabora, ali nije moguće izbjeći činjenicu da se radi o političkoj odluci. Jer politička odluka može biti i nedonošenje političke odluke isto tako. Odnosno, ne htjeti donijeti političku odluku je samo po sebi politička odluka. Tako da tu bih rekao da... Mislim, u svakom slučaju da kad bi se radilo temeljito, kad bi se radilo odgovorno, da bi se to u manje od 2 godine riješio, odnosno da bi bilo riješeno nakon što nastane. Pa s obzirom na listu koje neko prihvaća ili koje ne prihvaća, problemi koje smo spomenuli vezano za količinu glasova koje se ne transfotiraju na političku moć kako se spada, je više problem izbornog sustava sveukupno, koje, nažalost, niti nemam neku pravu ideju kako riješiti, niti mislim da je realno rješavati. A i pitanje u stvari da li možda imamo više koristi nego nedostataka u tome da jednostavno manjina može donijeti jednu jaku odluku u nekoj ključnoj točci. U ovom slučaju djeluje kao nedostatak, ali bi trebalo napraviti pravu analizu da se vidi koliko ima koristi, a koliko nedostataka, jer nekako nisam sklon brzinskom zaključku, nego čisto da vidimo sve činjenice i onda vidimo, jer naravno u nekim situacijama ispadne lošije zbog toga. Ali ako u jednoj situaciji spadne loše, u 9 drugih bolje, onda za razmisliti da možda u konačnici je to sve zajedno relativno dobro. Ali čini mi se da ovo nije slučaj tu. Čini mi se da ovdje je slučaj jednostavno nedostatak upravo nekakve političke volje da se to riješi na konstruktivan način. Jer opet kažem, ako neko ima problem sa predloženicima, po meni je prirodna procedura da se napravi kontraprijedlog i onda da se dođe do nekog kompromisa, a ne da se to stavi u ladicu i ne vadi van 2 godine. Tako da... To je otprilike nekako kako mislim o tome, a čini mi se da je to, nažalost, jedan od slučajeva, od mnogih slučajeva koje su nekako postali, volio bi vjerovati da su u stvari medijski eksponirani i da je to razlog zašto djeluje, a ne zato jer jednostavno prije se nisu događali, a danas se događaju. Ali nekako dojam da ima puno takvih slučajeva, si ne mogu se oteti tom dojmu. Da, činjenica je da stvari koje dospijevaju u medije i koje dižu ogromnu buru i prašinu i u samoj javnosti imaju nekog efekta, nekako nam se tako čini. Pa evo, tako su se digli glasovi i protiv vas kao kandidata. Vama je mnogo toga zapravo bilo zamjerano i po vama sporno, a to je da ste bili medijski aktivni na portalu Narod.hr, da ste napisali tekst Spasimo kulturu, hrvatsku kulturu od komunističkog zatiranja, zatim da Hrvatska vapi za lustracijom i kulturnom lustracijom. Isto tako ste se bavili, dakle, pozdravom Za dom spremni, a i da ste nekada potpisali podršku Zlatku Hasanbegoviću. Dakle, dosta je toga što zapravo ne spada samo u onaj dio struke, vašeg, da. Tako je, dakle, struke znate, i stručnog da. Djelovanja. Da, to, kako mislim, ste se tada nosili s tim i što sad kažete na to, s obzirom da očito su, evo, glasovi ljudi koji su vas smatrali spornom uspjeli u svojim naumima? Pa znate, načelno, znači mi kršćani smo se još prije 2000 godina opredijelili za progon. I s tim se bez problema mogu nositi sa svakom etiketom i sa svakom takvom situacijom. Tako da, ja sam to čitala i naravno uvijek gledamo od ko govori to što govori. A da kako da... Mislim, u mom djelovanju
se može zaista naći puno podataka. Ne bih to spominjala, ali neke stvari mi je drago ako su čak ljudi to otvarali, čitali, da su možda i sami našli neki potice, pa čak velim možda i od mojih kolega iz akademske zajednice, da se i sami pozabave i dalje tim istraživanjima koje ja ipak sam, što se kaže, reproduktivni glazbenik, pijanist koji surađuje u nastavi sa studentima pjevanja, načelno taj istraživački, muzikološki, kako god, jel, pa čak i tu ima naravno dio povijesti glazbe i dio i povijesti, jel, koje sam išla istraživati, koje me silno intrigiraju jer otkrivam nevjerojatne stvari za koje ja kao zainteresirana nisam čak imala prilike ni u školi učiti. I sad mi se one otkrivaju ne samo u novom svjetlu, nego kao uopće kao jedna pojavnost. I ako sam započela neku inicijativu da će možda nakon nekog vremena netko se tog dalje istraživati, bit će mi jako drago. Onda će nakon nekog vremena možda jedna nova generacija, novi naraštaj izrasti koji će postati većina ako Bog da. Nemam s time problem. Meni je sve to bilo za očekivati. Ja velim sigurno da se uvijek izdvojile stvari koje vas mogu u današnjem, jel, medijskom prostoru većinom kakav je. Uvijek vam nešto naći da se ocrni suradnja, recimo s portalom Narod.hr je bilo zato što sam tražila jedan prostor gdje mogu plasirati svoje tekstove. Nikome ništa tu nije molio ni tražio, niti je to bilo nešto, znate, ono. Mm-hmm. Napišete, pošaljite, ko želi neka objavi. Nemam s time nikakav problem. Još ste tu neke stvari koje su čak i na pola, kako bih rekla, stoje, ali mislim nemam potrebu u tome uopće pridavati važnost. Ja i dalje živim onda svoj svijet, svoju stvarnost, svoje uvjerenje svaki dan na poslu, obitelji, koliko god najviše mogu i nekako se ne obazirem na to. Naravno, da vi vidite kad su neke činjenice, neki propusti, da je u redu o tome govoriti. Jel? Da. Bez obzira ako se i sami nađete u toj prilici, ali dakle ne želim ovdje stanu reći mogla sam biti ja, ali može biti bilo ko od ovih mojih kolega koji su isto imali tako neugodne situacije u medijima za takve neke sitne stvari. Znate, cijelo vrijeme imamo taj jedan problem. Uopće ne želim reći da ja nemam tu vrstu ljudske nepogrešivosti. Mm-hmm. Dakle, svi imamo i dozu licemjerja ili svi smo prošli to da smo vidjeli trun u oku brata svoga, brvno u svojemu nismo. Jel? Ali hoću reći da je u medijima se baš kod ljudi koji se želi etiketirati im se sve to najsitnija, moguća, zaista moguća ljudska pogreška se stavlja u beskreno veliki prostor, dugotrajno vrijeme i tako. S obzirom na to da je nastavljeno, dakle, osim na vas kao kandidate, tu smo, dakle, pokrenuta je i hajka, znači, na bivšeg ministra Pavu Barišića koji je otišao nakon određenog vremena, iako su i sporovi pokrenuti i već se moglo nazirati što će se pokazati. Dakle, i on je, dakle, optužen za plagijatorstvo i na kraju krajeva, kao što sam rekla, morao je otići sa svoga mjesta i tu su bile određene političke odluke prisutne. Kako to komentirate da zapravo niti nakon one vijesti iz Augsburga da nema autoplagijatorstva, da to nije bilo u pitanju i da s te strane bivši ministar nije počinio ništa loše? Nije ništa posebno odjeknulo u Hrvatskoj. Nitko se nije osjetio na neki način pozvanim da se ispriča, da bilo što se napravi, ali isto tako i među kolegama ministra Barišića možda da se na neki način i pokrene nekakav njegov povratak na mjesto koje je nepravedno izgubio. Mm-hmm. Pa ovako, ja bih rekao da tu u ovom malo prostoru ima jako puno problema koje ste otvorili. Pa u stvari ne znam gdje je krenemo, ali krenuo bi onda od općenitog prema konkretnom. Znači, prva stvar koja mi se čini da, dva problema koje mi se čini da su univerzalno u Hrvatskoj i to, nažalost, je nešto što ne možemo brzo, barem ne znam kako bi brzo riješili.
Jedna stvar je to kad se radi o nekom tijelu koje donosi neki sud. Mi ulazimo u proces s time da kažemo, vi i ja se recimo svađamo oko nečeg i odemo pred neki sud, recimo pred profesoricu. I kažemo prije nego što uopće proučimo dokaznu građu, da ćemo poštivati sud profesorice kako bude da bude. I onda se ispadne da nakon što izložimo i vi i ja nešto, profesorica kaže, vi ste u pravu. A ja na to kažem, a kako je to suđenje, to ja ne priznajem uopće. I ja nastavljam po svom, bez obzira što sam prije toga u stvari pristao, barem implicitno da ću priznati sud relevantnog tijela. A druga stvar je ta nevoljkost, iznimna nevoljkost koja meni kao osobi koje sam, moj djed je bio profesor na kemijskom inženjerstvu i odgajan sam u tom duhu toga da je osnovna nit toga da ste znanstvenik, da znate kad ste u krivu i da kažete u krivu sam. A onda to kasnije možete reći sa neke ljudske strane, reći u krivu sam i moći priznat, moći preći preko toga, u idealnom smislu naučiti nešto iz toga. A kroz godine bi rekao postati i suzdržani oko donošenja radikalnih stavova i oko donošenja pa i radikalnih sudova, u smislu sad treba nekog ovako onako. To je nešto što nemamo. Treća stvar koja mi se čini da je isto jedna od tih općenitih stvari, to što vi generalno u Hrvatskoj imate uz to opće nepovjerenje prema pravosuđu i izbjegavanje tog koncepta do tog posebnog nepreuzimanja odgovornosti, do toga da imate situaciju, recimo to sam gledao jednom prilikom gdje moji roditelji žive, to je jedno veće naselje i onda vam svake godine, i nema parkinga dovoljno i svake godine prođe pauk i skupi svoje aute. I onda vidite problem. Nakon što je prošao pauk, niko ne parkira. Prođe mjesec dana, počnu parkirati i ponovo, za godinu dana je sve prepuno autiju i ponovo prođe. I tu imate jedan nešto što govori o ljudskoj psihologiji da misle da je najveća opasnost nakon što je jedan put prošao pauk da će ponovo doći, što je statistički nije tako. A druga stvar, imate tu taj problem nekako zakonski da umjesto da se svaki dan, recimo za lijepi kaznu od 50 kuna, da se na taj način proporcionalno stigmatizira ono ko stalno krši, a ne neko ko je slučajno tu došao jedan put u 5 godina, pa eto, ali krivi datum je došao, da se od njega napravi primjer. I kad to kombinirate, onda imate tu cijelu jednu sliku koja onda dovodi da, naravno, ako sam ja pokrenuo hajku protiv nekog, zašto bi se ja kasnije ispričao? Zašto bi ja rekao da sam ja u krivu? Ne, to je kriv je sud koji je krivo presudio. Ja sam bio u pravu, ali je taj sud koji je očito izmanipuliran, koji je ovakav, koji je onakav, i on je problem. I naravno da se onda ne moram niti ispričati. A osim toga, količina ljudi koja je isto vjerovala, odnosno jedna mala moja grupica oko mene koja mi je, međusobno smo svi mi govorili kako smo u pravu, i oni i dalje govorili da smo svi u pravu. Zašto bi se ispričao? I onda dolazite do toga da problemi koji se tu manifestiraju su u stvari opći problemi u društvu i na neki način kad ih tako gledate, vas u stvari ne treba iznenađivati da neko ko je krenuo hajku nakon što je se učio što Augsburg rekao da nije tako i onda počeo govoriti, naravno, neke standardni argumenti protiv našeg pravosuđa, tu nije funkcionirao jer se radi o stranoj instituciji pa se nije mogao reći da je to politička volja i tako nešto. Pa onda je bilo najbolje reći, a to je neko je tu isposlovao nešto, ne znamo ko, izmislimo neku teoriju zavjere i onda sve zatiramo kao, naravno da je bio problem u postupku, da je postupak kompromitiran i naravno zašto bi se ja onda ispričao koje sam, ne znam, napadao nekoga. I tu dolazite do toga da onda imate jednu cijelu skupinu čije stvari djelovanje je poprilično javno i temelji se stvari na, ne na tome što kažu, nego koliko glasno kažu. I onda na kraju vam dođe da jedini način na koji bi se, recimo, profesor Barišić mogao tu zaštititi, da on bude još glasniji. Ali to vas opet, ja razumijem da ja isto nisam po karakteru takav da ću se nadglasavati s nekim koji se dere nekakve stvari koje mi ne odgovaraju, jednostavno ću zašutiti i to je to. A pravog odgovora, mislim, osjećam se kao da nisam odgovorio na vaše pitanje direktno, ali s druge strane mislim da sam, htio sam dati do znanja da se radi o... Da imamo problem u društvu kojim bi se trebali riješiti. Malo intenzivnije baviti. Da, ali... da, sama činjenica evo da je i Općinski građanski sud u Zagrebu donio 30. travnja ove godine prvostupanjsku presudu kojom osuđuje neistinitu i klevetničku tvrdnju bivšeg predsjednika Odbora za etiku u znanosti i visokom obrazovanju Vlatka Silobrčića, kojeg je tužio, dakle, bivši ministar obrazovanja Barišić. Ni to nije nešto posebno odjeknulo, ni tu nismo imali previše do sada nekakvih niti istupa. Imali smo, dakle, spomenuti Narod.hr objavio je, dakle, očitovanje gospodina Barišića. Međutim, ovdje se radi i o isplati novčane naknade i tako dalje.
ne bavimo se time. Zašto se time ne bavimo? Evo, neću vas sada ponovno pitati. Da. Ali na koji način se onda odnositi s obzirom na to da ipak se radi o akademskom krugu ljudi, ipak se radi o tome da bi to trebali biti moralne vertikale, stupovi društva, osobe na koje se oslanjamo u određenim situacijama. Evo, na kraju krajeva osobe koje bi trebali biti nositelji ovakvih državnih tijela poput Nacionalnog vijeća za odgoj i obrazovanje itd. Što trenutno radimo s tim odnosima? Na koji način se ponašamo prema toj izgradnji nekog moralnog društva? Pa ovako, ja bih rekao... Koje su poruke svega ovoga što smo sada vidjeli i pročitali? Mislim da malo skrenem na pozitivni aspekt svega zajedno. Vi kad gledate sveukupnu situaciju koja se zbiva u znanosti i kad gledate konkretne presude raznih tijela i odluke raznih tijela, vi u stvari ono što možete iščitati je da je to sustav koji u stvari dobro funkcionira. Znači, stvari... Ideja da neko može nekog tužiti za nešto je naravno otvorena stvar uvijek. Ali kad gledate da na kraju presuda ignorirate medijski moment, da je u principu u većini slučajeva jako blisko vezana sa stvarnim stanjem stvari i ono što vam u stvari može ponuditi određeni optimizam. Jer se u konačnici radi, dobro, ovdje konkretno sudske presude u igri, ali kad govorimo o drugim stvarima koje su vezane za interne, recimo mehanizme sveučilišta, isto vidite da te odluke na kraju se i razmotre i kad vidite dokaznu građu pred sobom, nekad slušate šta neko priča, nekad doslovno vidite ovo i ovo i ovo, onda vidite da u principu odluke su dosta odmjerene. Dosta odmjerene i dosta na mjestu. S tim da tu postoji jedan problem, a to je da često pravilnici ili neki relevantni zakoni nisu sa dovoljno pažnje rađeni, odnosno nisu rađeni dovoljno dobro za one slučajeve koji nisu očekivani. Kad su očekivani slučajevi, onda je relativno dobro pokriveno. Ali nije, zakonodavac nije razmišljao kao, ajmo reći, nekav prepredeni kriminalac kako to zloupotrijebiti. I tu nije stavio adekvatne mjere zaštite za to. Znači, smatrao je da će svi koristiti pravilnik na način da ne traže rupe u njemu, nego da idu po onom kako pravilnik kaže ili zakon. I za to su ti zakoni i pravilnici relativno dobri. Opet, može se mijenjati, može biti na bolje. Što se tiče provedbe koju sam spominjao, isto kada vidite na kraju konkretne ishode, ti ishodi jesu u skladu sa onim što je stvarno, što su strane iznijele kao dokaznu građu. Stvarno ne možete reći da je neko apsolutno ignorirao svu dokaznu građu i presudio ili odlučio u kontrasmjeru. Tako da tu ima dosta nade, usprkos nekim manjkavim stvarima, u sam sustav znanosti i visokog obrazovanja. Sada oni dijelovi gdje se sustav znanosti dodiruje politički sustav, tu, nažalost, su upravo ovi problemi koji se rađaju. Znači, kad je unutar sustava nekako stvari koliko toliko funkcioniraju, ali kad dolazi do nekakvih, pa ovako da mogu se malo slobodnije izraziti, širih kalkulacija, onda često znanost ne bude prioritet u tim kalkulacijama i zbog toga se rade nekakve čudne odluke koje onda vjerojatno imaju nekakvu... Vraćamo se na početak. Političku konotaciju. Koliko vi sada se uopće, kako se osjećate sada nakon ovog svega? Bili ste u jednom društvu, odnosno trebali ste stupiti na određenu funkciju. 2 godine se ništa nije događalo i evo sad na kraju potpuno razočaranje. Jednostavno odluka je povučena. Pa gledajte kad je... S tim da vas nitko zapravo nije kontaktirao i rekao, čujte, ako ništa drugo, evo, poslao nekakav dopis, ispričavamo se što smo vas stavili na nekakav popis, što ste zbog toga bili na udaru brojnih kritika, što je možda zbog toga i unutar vaše obitelji se događalo nešto negativno i loše i sad na kraju evo ništa od vas. Pa evo, to je ta stvarnost koju sada živimo. Ali evo, kao što sam rekla i dalje, ja živim svoj život. Ako će me neko htjeti da se negdje angažiram u pozitivnom smislu, ja ću se opet odazvati. I u tom smislu, ja osobno, možda mi je malo žao da nismo prije to postavljali intenzivnije pitanja što je, zašto se to skriva, zašto se o tome šuti, zašto to neko ne istražuje. Možda je to jedan propust, ali onda, znate, čovjek si misli, onda sad ja tu u sebe nešto tražim šta se sa mnom događa, ali uvijek mislite to možda nečiji drugi trebao biti posao.
Ali evo da se samo trenutak još vratim na ovaj, znači, slučaj doktora Janovića, koji, dakle, još uvijek ustraje. Htjela povezati ministra Barišića, koji je, znači, sa svih strana oslobođen ikakve pritužbe da se radi o ikakvom plagijatu, što nitko sada uopće ne spominje, što smo spomenuli, niti se ispričava, dok drugi i dalje ustraje na tome i tvrdi da nije kriv za nešto što je potvrđeno da je kriv u vremenu u kada, znači, sasvim svi prihvaćamo taj postupak i tu tendenciju da se profesori koji rade u školama nemaju primjerene dokumente o studiju, ne mogu to raditi. S druge strane, kod njega nije bilo, ja nisam čula da neko rekao da će dobiti otkaz, bez obzira što se radi, dakle, o višem zvanju pa u nižem zvanju i u školama, u mjestima u kojima nema dovoljno baš stručnih ljudi, se uzimaju prvo niže zvanje koje uopće ima čovjek koji dobi, znači, na natječaju neko da, se prijavi. Da, ali ako je lažirana diploma, naravno, ne može biti u nikakvom. Jel, mislim, tu su i postoje te neke slične stvari koje, znači, ne vrijede, ono što je temeljno, ne vrijede ista pravila za sve. Da. Evo da našim gledateljima malo bolje pojasnimo. Zapravo, htjeli smo usporediti sa svime ovime koliko je nečiji angažman moguć i koliko će doista do njega doći ako iza vas ne stoje određene ljudi, odnosno ako se ispostavi da nekome niste po volji pa završite u medijima i ako, evo, kao što je rekao naš gost, ta druga strana, iako je manje brojna, ipak vas nadglasa i bude po tom pitanju jača. Dakle, što se u tom slučaju događa? Pa smo tu, dakle, izložili primjere kandidata Nacionalnog vijeća, zatim ministra koji je zapravo poslan natrag na bivše radno mjesto zbog toga što, evo, je protiv njega isto tako se digla ogromna hajka zbog nečega što nije učinio, što je na kraju i sud procijenio. I evo, na primjeru i gospodina Janovića kojeg ste sada vi spomenuli. Naime, tu se radi, dakle, o predavaču na Hrvatskim studijima kojem je matični odbor za polja filozofije i teologije Hrvatskih studija 15. travnja oduzeo znanstveno zvanje. Nije to baš isto tako odjeknulo u medijima. Možda zbog toga se nitko nije ni oglasio da bi se, evo, i gospodinu trebao uručiti izvanredni otkaz ili bilo što drugo. Ne da mi to insinuiramo ili tražimo ovdje, ali vidjeli smo u proteklom vremenu, dakle, da se češljaju sve škole, dakle, radi se na tome da se pronađu sve lažne diplome, što je doista dobro. No, je li po vama se tu moglo učiniti i nešto više? Jesu li i ovakvi slučajevi i jednako bitni? Pa to već, evo, govori što je kolega dr. Skansi rekao o tim pojavama u društvu, kako rezultiraju, ono da se pitamo pa kako je to moguće. Svaki običan čovjek postavlja zdrava pitanja, kažem, u običnoj obitelji, kafiću, susretima, ljudi postavljaju normalna pitanja jer oni koji bi trebali biti sinonim toga nečeg normalnog i zdravog su sasvim nešto suprotno. Jel? A tim više, koliko je meni poznato, doktor Janović je, dakle, i bio jedan od prijavitelja ministra Barišića, znate, a sada je u istoj situaciji u koju on, dakle, opovrgava, jel? A dok je ministar apsolutno oslobođen svega toga. Evo, sad ću samo nešto spomenuti. Jako sam bila iznenađena u svom prvom mandatu Senata, mislim da je bilo pred kraj, došla je na temu dnevnog reda baš to zakon, nešto o etici. Uglavnom, odlučivali smo o etičkim pravilima i tako. I sad je to bilo sve na široko, čak mislim da su bili materijali čak iz Evropske unije i da se pridružimo svojim raspravama i tako to prilozima. Akademsko, neakademsko, etičko ponašanje, mislim, što naravno da akademska zajednica treba imati. Dakle, ono što je mene prvo zapanjilo, pa kako mi kao akademski građani ili akademski predstavnici u najvišem tijelu Zagrebačkog sveučilišta raspravljamo o nečemu što mora biti sastavni dio našeg habitusa. Dakle, o etici razgovarati, a ne poštivati ju, a biti akademski građanin ili sveučilišni djelatnik
Meni je to jednostavno nespojivo. Zar trebamo takve zakone, zar zaista imamo, primamo ili, ne daj Bože, odgajamo takve ljude? Tu sam se ja zaista zapitala i zapravo postavila pitanje zar nije dovoljno 10 Božjih zapovjedi i to je sve. No? Evo, vi ćete nam malo detaljnije pojasniti što se zapravo točno dogodilo u ovom procesu s gospodinom Janovićem. Ok, dakle, ono što se dogodilo je bilo da je kolega Janović išao 2013. u izbor za višeg znanstvenog suradnika. To je izbor, sustav znanosti funkcionira da ima dva koraka u izbor za više znanstveno-nastavno zvanje, a to je prvo izbor u znanstveno zvanje više, a onda u znanstveno-nastavno tek. Znači, viši znanstveni suradnik je znanstveno zvanje koje kolega Janović onda išao u taj izbor. Po relevantnom pravilniku, ne znam točno kako se zove, je definirani su uvjeti koje treba neko zadovoljiti. Ti uvjeti se razlikuju s obzirom na područje znanosti. U humanističkim znanostima, gdje pripada filozofija, su ti uvjeti da se mora objaviti, ja mislim da su dva ili tri A1 rada, pet radova sveukupno, i još nakon toga još jedna knjiga. Znači, to su uvjeti. E sad, ono što se dogodilo je da je Tomislav Janović napisao knjigu sa Davorom Pečnjakom 2013. koja se naziva Prema dualizmu. To je knjiga na 91 stranicu. Postoje neke poteškoće oko toga, ali mislim da možda radi vremena da to izbjegnemo, jer je to nadograđena disertacija Davora Pečnjaka, što onda dovodi u pitanje točno koji dijelovi su od kojeg autora. Koautorski. Da, posebno jer dolazimo do toga da 91 stranica nije baš puno. Zakonski gledano je to u redu, 91 stranica. Sve iznad 51 stranice je u redu da bude knjiga, ali s tim da zakon recimo ne predviđa isto broj autora. Tako da opet je različito da vi na recimo 51 stranicu, kao primjer, imate jednog autora, pa je to neka mala knjižica jednog autora, i vi imate 10 autora. To je onda razmjerni trud je relativno manji. Što nas vodi kao jednu malu digresiju oko priče da li je pravilnik dobar, ali to nećemo sada. Jer ima takvih rupa, to su one rupe koje sam spominjao. Ono što se dogodilo je da ta knjiga nije u stvari bila dostupna, nego je bila prijavljena kao u tisku. Ali knjiga je izašla... Od 2013. Tako je. Ali knjiga je izašla ne 2013. nego 2016. pod drugim ISBN-om. Sada, strogo gledano, to nije ista knjiga. A opet, možda strogo administrativno gledano nije idealan način. Pa je matični odbor napravio detaljnu analizu oko sadržaja i ispostavilo se da jako mali broj sadržaja je jednak. U stvari, nova knjiga je bila, ako se ne varam, preko 200 stranica, ali tu negdje, a stara knjiga na 91. Znači, opet po opsegu. Sada, kolega Janović je rekao da je to neznatno proširenje. Sad, ja najrađe se držim ovih baš strogih mjera, recimo količina stranica. Neznatno proširenje nečega što je 91 stranicu bilo tada, a sad je oko 200, neznatno nije izraz kojim se to može opisati. Ono, in bona fide. To je značajno proširenje, ako išta. Sadržaj ne odgovara, nego je prestrojena knjiga. I sada jedno od mojih razmišljenja, kad sam to čitao, taj izvještaj, dobili smo na ZMV-u, pa smo onda znatiželjni bili išli analizirati i onda ja uvijek volim ono s obje strane razmišljati. Kako bi s jedne strane, kako s druge strane. Da li treba, ajmo reći, okriviti nekog ili osloboditi nekog kao neki odvjetnik. I ono što mi je palo na pamet, pa dobro, neko bi mogao reći da je malo preostrojeno, ali da se načelno bavi istim stvarima. A onda, ako bi to rekli, teoretski gledano biste vi mogli dvije knjige o istoj temi, dvoje autora, recimo, ne znam, Povijest Hrvatske u 20. stoljeću, sa dvoje različitih autora smatrati isto istom knjigom, jer je o istim stvarima. E sad, kad dođete do toga, onda shvatite da baratate sa malo nepreciznim pojmovima, ali da u jednom trenutku, prvo ste možda zahvalni da ne morate vi reći to je to, a ne to, ali zato je matični odbor procijenio bio da se radi o... da jednostavno to nije ista knjiga i da s obzirom na to kojega Janović nije imao uvjete tada. Kao rezultat toga mu je oduzeto zvanje. Sada ono što bi ja tu napomenuo je jedna isto možda važna stvar oko toga, a to da
Vrlo bi bilo lako reći da je problem isključivo u kolegi Janoviću, ali to je problem bio i u tome što je u nekom trenutku to trebalo proći nekoliko povjerenstava koje su trebali takvu stvar detektirati. Jer opet, to vam je onaj dio gdje, naravno da nije u redu u startu. U kojem periodu se to događalo? A to je znači, prvotni izbor je bio, ja mislim, 2014. ako se ne varam, a ovo je sad bilo 2019. oduzimanje zvanja. Ali ako nije 2014. onda 2015. ali tu je negdje bilo. S tim da tu idete, kad vi idete u izboru zvanje, onda ono što vi radite, stavljate svoje dokumente i šaljete prvo na instituciju koja ima matičnost. Tu se formira povjerenstvo koje procjenjuje da li to uopće treba slati dalje. I ako procjeni da da, onda ide na matični odbor. Oba tijela to trebaju proučiti da li to zadovoljavate uvjete. Prvenstveno povjerenstvo na instituciji koja ima matičnost, koja bi trebao biti prvi filter. I sad naravno se pitanje može postaviti da šta je povjerenstvo napravilo? Uopće, ko je bio povjerenstvo i tako dalje. Jer to vam je onaj dio gdje vi, naravno da ako neko uđe u banku, a nema nikog tamo i posluži se u kasi, da je taj koji je ušao kriv. Ali bi trebao odgovarati i onaj koji je ostavio banku bez osiguranja, ne samo ovaj koji je došao i ono, si poslužio. Što je sa onim, onom vijesti da je zapravo dio knjige bio neispisan, odnosno ne tiskan, prazan. Koja je to onda knjiga u pitanju? To je iz 2013. Znači, to je izdanje. Sad, opet, to vam je, s jedne strane, to čak i nije neki osobiti problem. Ali nije osobiti problem koliko neko procjenjuje po broju ispisanih stranica. Zato je teorijski gledano, ako je neko stavio još tri rizme papira praznih stranica, naravno da se to ne računa. I to je trebalo na prvom povjerenstvu, bilo ti rečeno, ok, ispisanih stranica je 91, ne znamo zašto je još toliko neispisanih, ali nije ni bitno, jer ovih 91 je to da procjenjujemo da li je ili nije. S druge strane, ako neko, sad je to malo spekulacija, ali ako vi računate da neko neće gledati o čem se radi i onda uvežete cijelu rizmu, onda se može reći da ste htjeli nekom podvaliti. Jer to je sad, ali ako neko otvori, naravno da će reći šta je ovo, će maknuti ovo neispisano i procjenjuju to ispisano. Znači imali smo knjigu sa 90 ispisanih stranica i još stotinu negdje, neispisanih. I to naravno da, po meni uopće mi nije jasno kako je do tog došlo. Osim, vrlo komplikacije. Da, jer jedino što ja tu vidim je, ono, skroz objektivno gledano, ili nekakva solidna pogreška, što mi opet nije jasno kako 100 stranica bude pogrešno stavljeno praznih. Ili da je neko jednostavno odlučio staviti to u nadi da će neko ne otvarati to i jednostavno pogledati, recimo predate u PDF-u pa neko samo pročita broj stranica, a ne ide scrollat stvarno koliko je to. E sad to, opet, u nedostatku dokaza neke zle namjere je uvijek bolje smatrati da nije bilo do zle namjere, ali s obzirom na cijeli proces kako je funkcionirao, transparentnost nije riječ s kojom bi se to moglo opisati, a ako ne možete opisati nešto kao transparentno, onda vam naravno to budi sumnju oko stvarnih namjera za takve stvari koje biste inače smatrali propustom. Jer da neko ko ima savršeno, legitimno sve zajedno, sve uvjete, kako funkcionira, i onda se desi tako nešto, naravno da biste rekli, aha, pa ovo ni ne treba, jer ima već, ne znam, 300 stranica knjige i dobro, ostalo je nekih čudnih 100 stranica. Ali kad vam je ovako nekako sve tu negdje čudno, onda je to problem. A ono što je ključni problem nije u tim neispisanim stranicama, nego ovima ispisanima. Zato jer tu postoji to značajno preklapanje sa disertacijom drugog autora, sa drugim tekstovima. I sad, na kraju kažem, to je napraviti konačan sud je jako teško temeljem jednog parametra. Reći ima puno neispisanih stranica, ima samo toliko stranica i slično. Ono što sam ja vidio je bila jedna jako detaljna analiza koja je imala na kraju, nakon, mislim, to je analiza koja je nama daljna polako otprilike ovezan fajl, znači i knjiga sa strane i analiza detaljna. I ispada da je jako veliki dio toga u stvari prvenstveno bilo iz disertacije koautora Davora Pečnjaka. Sad, on je koautor na toj knjizi, pa bi se moglo reći da je to onda da je to legitiman potez, zato jer su onda zajedno dopunili disertaciju i to izdali. Ali kada maknete te dijelove, onda padnete i gledate samo dio kolega Janovića, onda padnete ispod onih, značajno ispod onih 51 stranicu. Koje je sada trenutno znanje? Znači, dakle,
oduzeto mu je znanstveno zvanje, međutim, kolega još uvijek predaje. Tako je. Znači, ono što se je matični odbor smatrao da je adekvatna kazna je oduzimanje znanstvenog zvanja, višeg. S tim da tu postoji, ja mislim da načelno kad bi to bilo još nekakvih dodatnih posljedica za to, koje nažalost nisu propisani, bi to bila adekvatna kazna. U smislu da ja osobno nisam nekakav zagovaratelj drakonskih kazne u bilo kojem segmentu, ali i mislim da ovaj medijski, ne možda medijski, nego ovaj društveni dio, da je možda puno jača kazna, neka sramota i neki odnos prema studentima onda nakon toga, koji onda govore da jednostavno ne možete na isti način funkcionirati sa studentima koji vas nakon takve stvari gledaju. Tako da mislim da tu je matični odbor odlučio je dobra odluka, ali ono što je možda tu problem, to što teoretski gledano, kolega Janović, ono što može sad napraviti sa odlukom da to nije ista knjiga i uzeti tu novu knjigu iz 2016. i ponovići na izbor. Jer po tome kako je pravilnik sad pisan, ništa ga ne sprečava. Jer to je odlučeno da on tada nije imao tu knjigu, odnosno da je on nije zasluženo tada i biran, a da je knjiga nastala nakon. I s obzirom na kako trenutni pravilnici funkcioniraju, ne postoji zapreka da on kaže ok, ja izgubio, evo sad idem ponovo u izbor i sad bi trebao dobiti, jer je sad to, ajmo reći, cjelovita knjiga. Tako dobro, s obzirom na sve ovo što ste nam rekli, ovo je nekakav zaključak, onda možda se nameće na taj način da osim kurikularne reforme koja nam ulazi u osnovne i srednje škole, trebala bi se dogoditi i neka reforma samog, neću reći sveučilišta, već svih ovih pravilnika i zakonskih odredbi, pa od toga da smo odredili da želimo imati nacionalno vijeće za odgoj i obrazovanje koje uopće ne sazivamo, niti potvrdimo članove, niti damo priliku ljudima iz struke da vode računa i da daju određene smjernice u onome što stavljamo u prvi plan, da nam je doista bitno i da riješimo određene probleme, evo da se upravo ne bi događali ovakvi slučajevi, jer upravo tim učenicima i tim studentima su to poruke koje, evo kao što ste i vi rekli, zar se doista o tome mora raspravljati, nije li to nešto što bi već samo po sebi trebalo biti smisleno i svima zapravo nekako dano kao zakonitost. Da, mislim da su uvijek bitne te poruke koje mi koji odgajamo, bilo kao roditelji, bilo kao nastavnici u obrazovnom sustavu, šaljemo, moramo biti svjesni kakve poruke šaljemo i ako one nisu u skladu s onim što bi trebali biti, da se trebaju snositi odgovornosti. Imamo isto dosta, ja znam isto slučajeva, gdje osobno smatram da sam u takvoj nekoj poziciji da bi me bilo sram ući na fakulteti među svoje studente. Jednostavno ne bi mogla ući u zgradu od stida da sam optužena ili proglašena za nešto, na koncu, ako se zaista to potvrdi. I na koncu, što ste rekli, priznamo pogrešku. Ljudski je griješiti, to nemamo nikakav problem. Ispričamo se i odlučimo to ispraviti i idemo dalje. Sad, naravno, s tim teretom koji smo učinili. Ne možemo ga izbrisati kao nepostojeći. Naravno da je time narušen ugled i hrvatskih studija i sveučilišta, ali mislim da su hrvatski studiji time sada dobili dobru satisfakciju nakon silne medijske kampanje, gdje mi zaista nismo znali, baš u to vrijeme kada je to počelo, ja sam rodila svoje četvrto dijete, ne prateći sustavno što se zbiva, ali ono što sam imala informacije su bile totalno zbunjujuće. Dakle, ja nisam mogla procijeniti što je meritum stvari. Do te mjere je, naravno, mediji imaju veliku... Tu sad ulazimo u još jednu temu, da, veliku a to je dakle, što se uopće zbivalo... Da. Što je zapravo istina i zašto ne bi izgovorili istinu činjenice, nešto netko misli o nečemu. To imat ćemo različita mišljenja i ne moramo imati ista mišljenja. Možemo se i sukobljavati, ali činjenice i istina može biti samo jedna. To je tako jasno. Što očekujete sada, dakle, s obzirom da je ovaj prijedlog povučen, mandati su istekli,
nacionalno vijeće vjerojatno nitko neće odjednom ukinuti. Što mislite da će biti sljedeći potez vlade? To ćemo vidjeti. Neka na tome ostane da iščekujemo što će biti, što će se napraviti. Ja to unaprijed ne mogu procjenjivati. Naravno da će biti interesantno i zanimljivo vidjeti. Ali ono što, evo, da bi se vratila na ono prvo što sam rekla, da je nama koji se bavimo, znači, odgojem i na sveučilištu, dakle gotovo sa odraslim ljudima još uvijek, ne smijemo zaboraviti u obrazovanju i tu odgojnu komponentu, jer sama riječ obrazovanje u sebi sadrži i riječ obraz. Tako da mislim da u tom smislu je upravo ta izgradnja cijelog društva na tim jednim prirodnim, normalnim, moralnim datostima i zakonitostima na koje se pozivamo, da ih onda i izvršavamo, a ne da ih izdajemo kad dođemo u poziciju da se nekome ili moramo prikloniti ili mislimo da ćemo nešto ispraviti, pa onda vidimo da nas od ignoriraju ako se suprotstavimo, ako kažemo istinu, jer već smetate ili vas neće naravno nigdje ni uzeti jer znaju da ćete se usredotočiti na određeni meritum stvari. Ali to je sve dio, ja kažem, našeg poslanja. Ne uznemiravam se s tim gdje ću biti danas, gdje ću biti sutra. Živim svoje sada najkvalitetnije što mogu. Bog zna, ima plan, ja vjerujem da će sve okrenuti na dobro. Možda budete ponovno pozvani kao kandidat. Kako vi procjenjujete ovu situaciju i što mislite da će se dogoditi s ovim Nacionalnim vijećem za odgoj i obrazovanje u budućnosti? Pa ovako, malo cinično rečeno bih rekao da kad će biti izbori ćemo znati više o tome, vjerojatno. Ali, mislim, malo manje cinično u stvari, pa mislim da generalno ako nije postojala nekakva prava želja da se riješi u 2 godine, sumnjam da će s obzirom na nepromijenjenu političku situaciju postati spremnost da se sada ide na nešto što će možda razljutiti koalicijske partnere vladajuće većine. Tako da pretpostavljam da će se držati nekakav status quo, da će se tolerirati neke inkonzistentnosti, neke nedosljednosti i nekakve te, kako da uopće to nazovem, u očima političara sitne stvari, da se veći cilj održavanja stabilne vlade sačuva. Naravno da to nije idealna situacija. Ne ide u prilog svemu ovome što ste naveli i što smatrate da je potrebno riješiti. Naravno da, ali s druge strane neka realna situacija da u Hrvatskoj jako puno toga stvari ovisi o politici i da nije moguće provesti značajnije reforme bez toga da imate političku podršku za to. I to znači manje više da ako imate ambiciozne ideje za reformu, a manje više bilo koja reforma se smatra ambicioznim zato jer ima puno ljudi kojima odgovara status quo, ćete morati pričekati da postoje politički uvjeti da se to provedu. Zato jer u konačnici, evo što govorimo o nacionalnim vijećima, kako i Nacionalno vijeće za odgoj i obrazovanje, tako i za znanost i tehnološki razvoj, su to nominalno stručna tijela, ali realno ta tijela se htjeli potporu Sabora. I sad reći da je to, odnosno bolje rečeno, ako kažete da trebaju dobiti neku konačnu potvrdu Sabora koja onda kaže da i ne, vi ste de facto rekli da je to političko tijelo, a ne stručno. Jer onaj koji na kraju odlučuje nije struka, nije međunarodna recenzija, nego je to politika. Jer vidimo politika. Da struci zapravo niti u jednom, niti u drugom vijeću zapravo nije dana uopće mogućnost da sudjeluje niti da bilo što kaže. Evo, na kratko samom kraju. Kratko nadodala da ne zaboravim, ali htjela bih napomenuti imena u vrijeme ministra doktora Barišića koja su isto postepeno tako nekako eliminirana, odnosno da ne kažem žrtvovana. To su bili doktorica Dijana Vican kao tada predsjednica stručnog povjerenstva, pa Jasminka Buljan Culej kao voditeljica ekspertne radne skupine. Državni tajnik Matko Glunčić i Hrvoje Hešleza koji su odstupili jer jednostavno su vidjeli po svom habitusu da ne mogu sudjelovati u tako nečemu. Jel da ispomenemo ta imena, dakle prije nas su bili neki koji su već zbog toga što jesu bili odmaknuti. Evo što reći, dakle sve ovo o čemu smo razgovarali daje da zapravo na razmišljanje i promišljanje
Ostavit ćemo vam doista da uz zaključke naših gostiju donesete i neki svoj, pa onda ćete vidjeti što ćete prema tome i nakon toga učiniti i s time postupiti. Hvala vam najljepša što ste bili uz prosudbe i nadam se da ostajete i dalje uz program Love Data televizije. Srdačan pozdrav!